Kada dođu ljetne vrućine i kada nam je svima ljeti vruće, niko baš ne voli predugo boraviti u kuhinji, kada se sto ovih nekakvih ringli zapali, pa kada se nešto kuha, pa kada se još upali pečnica, pa se to sve skupa zagrije, a nemate klimu, e onda to zna biti katastrofa u kuhinji. Zato volimo raditi ljeti jela koja, čija priprema ne traje predugo, koja budu relativno brzo gotova. Tako ćemo danas, iako ćemo morati zapaliti pečnicu kako bi ispekli ovo jelo, napravit ćemo finu ljetnu savijaču sa tikvicama, koja se ipak neće predugo peći, koja će biti savršenog okusa. U ovom ćemo receptu prije svega pripremiti preljev za tu savijaču, zatim ćemo napraviti i nadjev od tikvica za savijaču, sve ćemo lijepo zamotati, ispeći i dobiti fantastičan ljetni ručak. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Kao što rekao, za početak idemo napraviti preljev za našu savijaču. Preljev kojim ćemo i premazivati tanke kore i s kojim ćemo na kraju sve skupa preliti prije samog pečenja. Za ovaj preljev treba nam nešto kiselog vrhnja, trebaju nam jaja, vidite sve ove namirnice sam ja već pripremila ovdje ispred sebe, a kako ne bi bilo zabune koliko čega treba, ja ću vam svakako napisati dolje u opisu ovog videa točne količine koje sam koristila. Znači, u jednu posudu u kojoj ćemo to sve skupa moći ovako promiješati, stavimo vrhnje, za početak razbijemo preko svega jaja. I sada uz pomoć pjenjače dobro ovo izradimo. Znači, možete ovo napraviti drugačijim nekim redoslijedom. Ovo je nekakav moj način, mogli ste prvo recimo jaja onako izmučkati, pa onda dodati kiselo vrhnje. Ali evo vidite i sami da može i ovako. Sada ćemo ovu smjesu i začiniti, znači kombinacija različitih začina, sol, papar. To mogu biti nekakvi začini koje imate pri ruci, da li mješavina talijanskog začina ili bilo kojeg drugog. Znači, stavite nešto od čega će ova naša savijača biti još onako ukusnija i posebnija. Dodamo u ovom trenu ulje, suncokretovo ulje i isto ga tako sa pjenjačom izradimo sa ovim svim. Kada nam se ulje ovako spojilo, vrijeme je da dodamo i mlijeko i dodamo prašak za pecivo. Znači, opet konstantan rad sa pjenjačom kako bi nam se prašak za pecivo lijepo spojio sa ostatkom smjese. I kada smo ovo napravili, prvi korak nam je gotov, ovaj naš preljev, zaljev, kako god hoćete, ostavimo sad na stranu i idemo mi napraviti nadjev za našu savijaču. Nadjev od tikvica za vašu savijaču bit će to ukusniji ako popržimo luk koji smo prethodno nasjeckali i pancetu. Panceta mora biti sitno nasjeckana, isto kao i luk. Znači, uzmite si jednu tavu, znači, i kratko se samo poprži kad luk onako pusti onaj svoj fini miris i naravno panceta kada se fino poprži. Tikvice koje ćemo koristiti za ovu savijaču treba naribati, pa jedno 15-20 minuta prije nego što krenete raditi ovo jelo. Posoliti ih i nakon toga ocijediti ovako rukama. Dobro ih je staviti naravno prethodno ovako u nekakvo sito, kako bi se stajanjem već ocijedio višak te njihove tekućine, ali ih je svakako dobro još doradno ovako malo rukama procijediti ili uz pomoć dvije žlice kako vam je jednostavnije i lakše, kako nam nadjev ne bi bio prevodljenast. Tikvice su naravno pune ove svoje vodice i onda pogotovo prilikom termičke obrade vole pustiti tu tekućinu, a ne želimo da nam se to dogodi tijekom pečenja jer će nam savijača tada biti pregnjecava. Znači, dobro ih ocijediti. Procijeđenim tikvicama dodamo sada ovu poprženu pancetu i luk. Sve skupa dobro izmiješamo. Mogli ste primijetiti ovo sad dok sam nacijedila ove tikvice da su mi onako malo šarene, znači imaju od one svoje korice opisu onu zelenu, što mi prije svega jako lijepo i efektno izgleda, a i fino je i ukusno. Znači, kada imam tikvice koje su mlade, koje ne imaju baš onako već onu tvrdu koricu još uvijek, onda ih uopće ne gulim, nego ih naribam direktno sa koricom. Promišamo, znači, ovo sve skupa i sada dodajemo ostale sastojke. Znači, u ovom trenu ću i začiniti, ne prejako jer nam je panceta unutra pa je slana, znači opet sol, papar, malo crvene začinske paprike, znači kao što uvijek kažem, stavite ono što najviše volite, s tim začinite. Dodamo bijeli kravni sir. Sir je također dobro prethodno ocijediti ako kupite onaj sir koji se nalazi prethodno u onoj svojoj salamuri, opet kako ne bi bio prevlažan. To može biti bilo koji kravni sir, bijeli, znači samo da nije onaj baš preslani. Da li će to biti mladi sir, znači da li će biti onaj stariji. Možete koristiti, na primjer, onaj zrnati sir ako hoćete.
apsolutno je sve jedno. Znači, sir će dati ovoj savijeći onu potrebnu dozu svježine. Dodali smo sir, promiješali smo. I sada na izmjence dodajemo oštro brašno i mineralnu vodu. I stalno promiješavamo kako bi se to lijepo spojilo. Znači, kada ste sve ovako promiješali, ovaj naš nadjev, znači procijenite da li je dovoljno gusto, znači ne smije baš biti onako da teče sa kuhače, ne, nego ovako otpada, znači baš u komadima, nadjev je dovoljno kompaktan. Zato sam i rekla, nemojte sve ovdje daš dodati, znači brašno i mineralnu vodu, jer procijenit ćete, znači na kraju, da ako je dovoljno gusto, prestanite dodavati mineralnu vodu. Znači, jednostavno, zato stavljamo malo po malo. Nadjev nam je spreman, idemo sada pripremiti i zamotati naše savijače. Za svaku našu savijaču trebat ćemo po 3 tanke kore. Znači, stavimo prvo jednu koru i premažimo je sa jednom 3 ovako veće žlice ovog nadjeva koji smo prethodno napravili i nadjev ovako lagano rasporedimo preko svega. Svakako dok radite ovo, dobro je raditi na podlozi, znači ili na papiru za pečenje ili na alufoliji, jednostavno zato što ćemo tako lakše zamotati savijaču nakon što je napravimo. Također morate raditi ovo što brže možete, kako nam se savijača ne bi previše razmočila, jer ovo je prilično onako, kako bih rekla, tekući nadjev, vidite i sami. I onda ako dugo ovako ostavimo da stoji, onda će nam se kore jako razmočiti i jako ćemo ih teško zarolati. Znači, što brže moguće. Znači, i preko ove treće kore koju koristimo stavimo malo nadjeva, ne previše, jer to nam je završna kora. Znači, lagano ga rasporedimo, svakako neka to bude jedna rubova, jer ovi rubovi bit će nam oni fini skrajci, pa da ne bi slučajno ostali suhi, dobro ih je namočiti sa nadjevom. Sada stavimo nadjev od tikvica preko svega, opet ovako rasporedimo u manjim krpicama, kako bismo ga lakše razvukli ovako po cijeloj površini. I sada ga samo lagano ovako razvuči, ne ide on baš onako do kraja, ali nema veze s obzirom da ćemo sve zarolati. Lijepo će biti ovog nadjeva kroz cijele slojeve naše savijače. Vrijeme je da savijaču i savinemo, znači sada samo rubove sa strane prebacimo prema unutra kako se skupa nadjev ne bi curio. I sada uz pomoću ovog papira, vidite sad koliko je lakše zamotati našu savijaču, a da ona ne puca. Pomozite si naravno ovako prstima i cijela stvar bit će puno, puno lakša. Ovako napravim savijaču, stavimo u lim, obložim papirom za pečenje, opet u kojem će se ona peći. Pažljivo naravno, prilično je mekana kako vam ne bi puknula dok je prenosite. Znači, na isti ovaj način napravimo sve savijače, konkretno, evo za ovo jelo imat ćemo 3 savijače, nemojte da vas to buni što su samo 3, a pripremate možda ručak za 5-6 osoba. Zato što su ovo onako konkretne savijače, ovo vam nije ko krumpiruša kad radimo pa bude onako tanka, nego je baš onako specifična, nadjev je dosta bogat, ima ga puno i onako prilično je mekana i onda prilikom pečenja još uzeti svega ovoga što smo stavili, ne, onako lijepo nabubri i to je baš onako jedna specifična savijača, tako da 3 komada će biti sasvim dovoljno kada se ona ispeče i kada mi onako lijepo narežemo na komade. Naravno, ako vi želite napraviti više toga za veći broj osoba u duplu, na primjer, nikakav problem, samo malo poduplajte ove sastojke i bit će to ok. Savijače su nam spremne za pečenje. Pečicu se upalite da se zagrije na 180 stupnjeva, a njih sada u ovom trenu prelijemo sa ostatkom ovog našeg preljeva s kojim smo premazivali kore. Savijače možete ovako složiti kao ja jednu do druge. Možete ih naravno staviti i odvojeno. Ako ih onako malo raširite, onda će onako biti malo krckavije kada se ispeku na tim spojevima, ali evo, mi jednostavno volimo ovako. Također mogli ste ovo staviti u nekakav manji lim za pečenje, uži. I u tom slučaju bi vam se savijače onako više podigle u zrak, s obzirom da u ovome imamo praška za pecivo. On će odraditi svoje prilikom pečenja i onako će ove naše savijače učiniti malo višima i onako pahuljastijim. Sada kada smo sve skupo ovako lijepo zalili, taman ga ima dovoljno, netom prije pečenja sve skupo još posipamo sa sezamom. Ne znam kako vama, ali meni sezam na svemu što se peče ovako u pečnici, bez obzira radilo se o kiflicama, o klipićima, pa evo čak i ovakvim slanim savijačama, sezam baš da onako jednu specifičnu aromu i ja ga obožavam. Ne morate naravno staviti sezam ako ga ne volite, ali evo svakako preporučujem da probate, pa možda nakon toga odlučite da li da ili ne. Savijača nam je spremna za pečenje, pečnica je zagrijana, ona će se
sada peći, nekakvih 25 do 30 minuta. Biće možda gotovo i nakon 20 minuta, ako vam je pečnica malo jača od, nego što je moja, pa svakako dođite provjeriti nakon 20 minuta u kojem je stanju savijača. Primijetit ćete da je gotova, prije svega će vam stan zamirišati jako, prefino miriši kad je pečena, a i dobit će onako jednu finu, ono zlatu smeškastu koricu od gore. I evo ga, nakon točno 25 minuta pečenja, naša ljetna savijača sa tikvicama je gotova. Kao što sam i rekla, prilikom pečenja, vidite i sami kako je ona sada ovako fino nabubrila, to nije ona obična nekakva tanka savijača, nego pravi onako jedan konkretan obrok. Ova savijača dok je još ovako topla, prilično još onako mekana, malo ćete je teže rezati, znači pa pripazite evo na to, možete odmah sad navaliti na nju, poslužiti je na primjer uz nekakvu finu miješanu salatu, ljeto je pa imamo svježeg voća i povrća, pa sve možete zajedno pomiješati i poslužiti uz ovo. Možete napraviti nekakav umakić uz nju ako želite, ali i ne morate. A ono što je meni odlično kod ove savijače je to što ona sada ovako kada se malo rasladi, može se lijepo narezati na komade, staviti u nekakvu kutiju i ponijeti recimo na plažu. Znači, upravo iz tog razloga ovaj recept sam nazvala fina ljetna savijača sa tikvicama. Najčešće pripremam ljeti kada naravno imamo i tikvica svježih dostupnih i ponesem sa sobom fino na plažu i onda imamo super obrok u bilo koje doba kad god se neko smisli, otvori kutiju, uzme i konzumira. Probajte ljudi napraviti ovu ljetnu savijaču sa tikvicama što prije, jako je fina, obećavam da će vam se svidjeti. Pišite mi dolje u komentarima kako ste zadovoljni i naravno budite uz recepciji neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se! Thank you.